što mislite o ovo što se ponovno govori da bi se zabranio rad nedjeljom, to dobro, nije dobro? Mogla bi reći da bi to trebalo staviti na izbor onome ko želi raditi, da radi. Ja se zalažem za to da se ne radi nedjeljom, da svi imaju slobodnu nedjelju. Nema posla, nema ništa. To je jedan dan koji se može odmarati svi. Koji nekada? Radit nedjeljom ovisi kako kome. Ako baš trebaš raditi, mislim da bi se trebalo dopustiti. U biti jesam za potpunu zabranu za ove, recimo, dućane ili ovakve. Nije turska sila da moraju raditi nedjeljom. Dobro da se ne radi, s druge strane dobro da se radi zbog onih koji rade po cijeli dan. Mislim da bi trebalo biti osobni izbor u silu da ako neko zbog religije, odnosno zbog vjere, postoje to da se ne bi trebalo raditi nedjeljom, da onda ne bi trebali raditi nedjeljom. Jel? Tako da na izbor. Nedjelja je za odmor i za obitelj. Druga stvar, ako netko želi ili onaj tko mora, zdravstvo, policija, oni moraju.